Već više od 50 godina Evanđeosko-teološko veleučilište u Osijeku središnje je teološko učilište za crkve reformacijske baštine u ovom dijelu Europe. Novom akademskom godinom žele omogućiti susrete raznih umjetnosti kako bi starim temama dali nov pogled i potaknuli pitanja. Uz akademski dio studentima i zajednici pružaju susret s teologijom kroz umjetnosti u novo otvorenom dnevnom boravku. Ovo nije više samo knjižnica gdje se čitaju knjige, što se radi i dalje i gdje se studira, nego ovo je mjesto na kulturna točka u ovome gradu. Zbog toga smo jako ponosni i drago nam je da ljudi dolaze na naše događanje ovdje. Bogoštovlje je zapravo vrlo široka riječ i podrazumijeva biblijske koncepte onoga što znači štovanje, znači ne nužno samo u crkvi liturgijsko štovanje, nego na koji način sve možemo štovati Boga. Pa jedan od načina na koji to umjetnost čini, ne samo glazba, nego i vizualna umjetnost, je da da druge perspektive ili druge ideje ili druge vizije onoga što Biblija zapravo poučava. Uz izložbe koje otvaraju razgovore na veleučilištu su ponosni na skulpturu Oltari otkrivenja. Ona je 4x4 metra hrastovog drveta, ima teži otprilike 800 kg i dovezli smo ju iz Rumunjske jer ju je poklonio rumunjski umjetnik Liviu Mokan koji je dobitnik Brancusijeve nagrade. I to je jako velika stvar što mi ovakvu skulpturu imamo ovdje u našoj knjižnici, ali i u Osijeku, jer ju na neki način, jer njegove skulpture su diljem cijelog svijeta. I ova recimo skulptura govori u smislu u načinu na koji se Bog otkrio svijetu. Pa isto tako kad netko dođe ovdje i pita što je ovo, to je prilika da se počne razgovor. Pa evo na ovaj način vizualna umjetnost doprinosi tim pitanjima i tim razgovorima u ovom dnevnom boravku. Uz redovit i izvanredni studij nudi se i cjeloživotno obrazovanje. Model studiranja gdje ljudi uzmu jedan kolegi, dva, tri, pa i cijeli semestar ili cijelu godinu, jer jednostavno zaljube se u teologiju i žele nastaviti studirati. Ja kažem da je teologija... pojednostavljeno rečeno, u teologiji učiš u stvari o Bogu kojeg voliš i kojeg štuješ, znači želiš naučiti više o tome Bogu, tako da ja mislim da bi svaki čovjek koji vjeruje u Boga, da je dobro za njega da studira teologiju u nekom obliku. I glazbom potvrđuju kako se snaga dobra sklanja u narav lijepog. Glazba koja na drugi način otvara razgovor i oživljava ovaj prostor u kombinaciji sa knjigama i vizualnom umjetnosti i isto tako daje svoj vid i svoj način perspektive kako gledati na pitanje stvoritelja i u neku ruku daru koji je dan umjetnicima, a to je sustvaranje sa Bogom. Dobra suradnja s europskim i američkim teološkim učilištima, Erasmus program i knjižnica s bogatim fundusom, dvojezično izvođenje nastave i studentski dom, sve su to osobitosti kojima veleučilište povezuje znanje uma sa znanjem srca.